jednako imamo materijale i za dobro i za loše. Nažalost, takva je medijska slika da se bolje prodaju loše vijesti. Međutim, ono što je bitno nije to ko je napravio bolji film, nego je bitno da se vi posvijestite da se sve može izmanipulirati. Da se svakoga može prikazati u dobrom i u lošem svijetu.